Evo, danas je zaista veliki dan, dolazak prvih 6 od ukupno 12 Rafala u Hrvatsku, veliki projekt, veliki posao. Kao što sam rekao u govoru, u životu se čovjek dobro osjeća kada jedan posao od početka do kraja uspije realizirati. A mi smo to uspjeli u dva mandata naše vlade, evo na početku trećega, dovesti u Hrvatsku višenamjenske borbene avione, najsuvremenije, najmodernije, 4,5 generacije koje imaju takve sposobnosti da su i lovci, i izviđači, i taktički, i strateški bombarderi, i tankeri sa dva motora, sa sposobnostima doleta od 3700 km, koji Hrvatsku u smislu obrambenih sposobnosti snage Hrvatskog ratnog zrakoplovstva dižu na razinu koja je do danas bila, naravno, nedostižna. Želim zahvaliti svima, osobito ljudima u okviru Ministarstva obrane, glavnog stožera Hrvatske vojske, Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, brojnim stručnjacima, povjerenstvu koje je vodilo ovaj proces, admiralu Kranju, predstavniku mog ureda Zvonimiru Frki Petešiću, prvom ministru obrane u mom mandatu Damiru Krstičeviću, drugom Mariju Banožiću, sada trećem Ivanu Anušiću, kao i kolegama u Ministarstvu financija, ministru Mariću, ministru Primorcu, kolegama u Ministarstvu vanjskih i europskih poslova, zahvaliti našim francuskim partnerima, od predsjednika Macrona do njihovog ratnog zrakoplovstva, pa do francuskih kompanija koje su bile ključne da se u tom partnerstvu između dvije zemlje realizira ovaj projekt. Naravno, moje misli su usmjerene i na hrvatske pilote, naše mehaničare, tehničare, svi oni koji su u procesu obuke bili u proteklih dvije godine, a isto tako i u mislima sa pripadnicima Hrvatske vojske, ratnog zrakoplovstva, hrvatskim braniteljima, obiteljima poginulih hrvatskih branitelja, osobito hrvatskih pilota u Domovinskom ratu, koji su tada nemogućim uvjetima štitili naš teritorij, čuvali našu slobodu i uspjeli na kraju u tom velikom pothvatu koji je Hrvatska i hrvatski narod i hrvatska vojska i policajci i branitelji ostvarila 90. godina u vremenu našeg prvog predsjednika Franje Tuđmana. Sada su druga vremena, sada je Hrvatska snažnija, ekonomski, financijski, strukturirani smo, pozicionirani, članica smo NATO-a, članica smo Europske unije, eura, Schengena, imamo dovoljno ekonomske snage za ovakav pothvat, ovi avioni koštaju milijardu eura i sa opremom i sa naoružanjem i dio su onoga što radimo na modernizaciji Hrvatske vojske. Kada sam postao premijer, tada je proračun Ministarstva obrane bio nešto manji od 600 milijuna eura. On je danas 1,2 milijarde eura. U međuvremenu su Rafali ovdje, Bradley, crni jastrebovi, Black Hawkovi, protuzračna obrana, Mistral, čitav niz drugih ulaganja, a pritom smo imali snage za pružiti značajnu izdašnu vojnu pomoć Ukrajini u vremenu brutalne ruske agresije na Ukrajinu. To sve govori da je Hrvatska snažna, snažna i u obrambenom smislu, zna što je ispravno, a što nije ispravno, zna što je sukladno međunarodnom pravu, a što nije sukladno međunarodnom pravu i zna na koji način graditi partnerstva, prijateljstva, savezništva i biti uvijek na pravoj strani povijesti i pravoj strani prava, pa i temeljnih vrijednosti međunarodnog poretka. Zato se veselim da će naši piloti, naše cijelo Hrvatsko ratno zrakoplovstvo, Hrvatska vojska, a i cijeli hrvatski narod imati na raspolaganju ovih 6 aviona koji su tu iza kamera, ja ih sada gledam, idućih minimalno 40 godina i da će oni biti čuvari naše sigurnosti, jamstvo odvraćanja bilo koga koji ima pretenzija na hrvatski teritorij. Danas je zaista veliki povijesni dan.